Svima tema sastanka sa gospodinom županom i sa predsjednikom uprave društva i predsjednikom nadzornog odbora je bila vezana uz namjeru uprave društva da donese novi pravilnik o radu i da donese novi pravilnik o sistematizaciji radnih mjesta. Prva naša i osnovna primjedba koja je bila i u pisanom obliku na pravilnik o radu odnosila se na materijalno utvrđivanje i način obračuna plaće kroz pravilnik o radu koji je u potpunosti u suprotnosti sa kolektivnim ugovorom. Dakle, kolektivni ugovor jasno propisuje da cestama Šibenik najniža osnovica je minimalna plaća koja se utvrđuje na razini Republike Hrvatske koja se množi sa koeficijentom pojedinog radnika iz ugovora o radu i naravno dodaci za minuli rad, uvjete rada i to je ta plaća koju svaki taj radnik treba dobiti. Uprava društva i sebi poznatih ili opravdanih razloga je željela da radnik ima isključivo 70% garantirane takove plaće iz kolektivnog ugovora, a da 30% plaće bude varijabilni dio koji bi on utvrđivao na način, dakle koji može biti ili 30% ili 20% ili 10% ili ništa, ovisno o tome da li je radnik taj dan po njegovom mjerilima, ne znam čijim mjerilima, izvršio norma sata, izvršio neki zadatak itd. itd. Tvrtka da ceste Šibenik ostvaruju dobit, da cestama Šibenik radi ovi 120 ili koliko već trenutno radnika. Kad je u pitanju pravilnik o sistematizaciji, ma možete misliti kako je uprava procijenila da će napraviti veliku uštedu na otpuštanju dvije čistačice. Dvije čistačice u ovoj tvrtci koja posluje sa dobiti, koja posluje sa milionima kuna dobiti. Ovu tvrtku će spasiti otkaz dvije čistačice, na čije mjesto će biti zaposlene, ne znam, tvrtka Buba Mara ili ne znam, outsourcing i tako dalje, i to će biti velika ušteda. Ma mislim, da ne samo da je to van svake socijalne nelogičnosti, da ne ulazimo sad u one socijalne uvjete, posebna prava, uzdržavanja, branitelji i tako dalje.